torta sa jagodama i čokoladom sastojci za koru, 4 jajeta, 7 kašika šećera, 3 kašike vruće vode, 7 kašika brašna 1, 2 kesice praška za pecivo za žuti krem, 7 dol mleka, 2 kesice pudinga od vanile, 2 kesice vanile, 3 kesice šlaga u prahu za žele od jagoda, 300 g jagoda, 5 kašika šećera, 1 kesica želatina, 1,5 dol vode za čokoladni preliv. 150 g čokolade 7 minus 8 kašika vode 4 kašike šećera 1 kašika ulja priprema mikserom mutite jaja, šećer i vodu dok se sav šećer ne rastopi i masa postane čvrsta. Lagano umešajte brašno pomešano sa prh za pecivo i islite masu u okrugli kalup sa obručem 24 cm. Pecite koru u rerni zagrejanoj na 180 minus 200 ste oko 15 minuta. Za krem izmešajte puding u mleku, dodajte vanilin šećer, pa sve zajedno kuvajte dok se ne zgusne. Sklonite i ostavite da se prohladi, povremeno mešajući da se ne stvori korica. Posebno umutite šlag po uputstvu sa kesice pa dodajte 5-6 kašika šlaga u mlak puding i sve dobro umutite mikserom. Ostatak šlaga ostavite za ukrašavanje torte. Rastopite želatin po uputstvu sa kesice i ostavite da nabubri. Za to vreme ispasirajte jagode, dodajte šećer i vodu pa stavite da se kuva nekoliko minuta, neprestano mešajući. U vruće dodajte želatin, odmah sklonite sa vatre i sve zajedno umutite. Ostavite da se ohladi pa prebacite u frižajder. Ohlađenu koru presjecite na pola pa jednu koru vratite u kalup za tortu. Prelijte je čokoladnim prelivom, ostavite da se malo stegne pa preko njega nanesite žuti krem. Preko njega nanesite žele od jagoda, pa stavite drugu koru. Tortu dekorišite po želji šlagom, rendanom čokoladom, ostavite je u frižajder da se dobro ohladi i stegne, pa je poslužite. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe